Ja vas, gospodine potpredsjedniče, sve ministre i samog premijera, ali jednako tako i gospođu predsjednicu, pozdravljam uz pozdrav smrt fašizmu, sloboda narodu. Because people must trust us. Ja vas, gospodine potpredsjedniče, sve ministre i samog premijera, ali jednako tako i gospođu predsjednicu, pozdravljam uz pozdrav. People must trust us. Thank you.